Assalamu alaikum i dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u novo izdanje emisije Razigrano roditeljstvo. Danas smo tu, kao i obično, sa našom dragom Aidom Čorbo, sa kojom ćemo nastaviti pričati o metodama kako podučiti djecu da uče, kao što smo i najavili u prošloj epizodi. Assalamu alaikum, draga Aida, i dobro nam došla. Alaikum selam, bolje vas našla. Da, Azra, onako kao što sam ostala dužna iz prošle emisije, pa ćemo tako i nastaviti. Ono što je važno je da kupimo djetetu rokovnik i da mu kažemo da zapisuje u njega neke svoje zadatke koje treba obaviti tokom sedmice. Kada završi taj zadatak, neka ga prekriži ili neka pored napiše da je završen i možemo mu dati naljepnice i neke markere, tako da ovo učinimo još zanimljivije. Zatim možemo mu pronaći partnera za učenje. Imati partnera za učenje dobar je način da povećavamo takmičarski duh kod našeg djeteta i zbog lakšeg pamćenja informacija. Tako možemo pronaći način da vaše dijete i njegov prijatelj, uče zajedno i da ga potaknemo da pomažu jedno drugome u smislu u predmetu koji im je jača strana. Naprimjer, jednom je jača strana matematika, drugom bosanski, onda međusobno da pomažu jedno drugom. Na sedmičnoj bazi možemo ih odvoditi da uče nekad kod nas, nekad kod tog prijatelja, a ponekad neprimjetno. Donoseći voće i hranu trebamo se pobrinuti da vidimo da li zaista uče ili rade neke nestašluke. Dakle, moramo biti u toku jer djeca nekada znaju da ostave po strani učenje da se igraju, a mi toga nismo svjesni, zato ih fino dođemo i provjerimo na trenutak, odnesemo im voće ili nešto da grickaju usput i na taj način da budemo sigurni da oni to vrijeme koriste za učenje. Sljedeća stvar je ta da trebamo dopustiti djecu da se odmori. Dugotrajno pisanje i učenje bez pauze izmorit će dijete i neka dijete napravi pauzu dok uči, piše zadaću za svaki sat pisanja, dajte mu 10 do 15 minuta odmora i trebamo ga pustiti da odmori, da gleda TV, igra, fizičke igre, pojedi nešto ili razgovara sa prijateljima. Ovo je vrlo važno, i kada dijete dođe iz škole isto tako da se prvo odmori pa tek onda da ide raditi svoju zadaću, a nikako da odmah nakon škole tjeramo našu djecu da obavi svoje zadatke. I nikada ne radite djetetovu zadaću. Dakle, koliko god vaše dijete loše crtalo, nemojte nikada crtati za njega. Koliko god loše pisalo, nemojte nikada pisati za njega. Neki roditelji sami rade sav posao za dijete i to je pogrešno. Oni misle da mu čine uslugu, međutim to uopšte nije tako. Trebamo ga pustiti da snosi posljedice neobavljanja tog posla i izravan nadzor postupno promijenite u neizravan. Umjesto da sjedite djetetu na glavi, pomozite mu da svoju zadaću podijeli na manje dijelove i nakon što svaki dio zadaće samostalno obavi, neka napravi pauzu, a vi ga motivišite i budite mu podrška u tom vremenu. Zatim budite odlučni i dosljedni. Djeci treba znati da je njegova dužnost raditi domaću zadaću, stoga roditelji trebaju biti odlučni i dosljedni i nemojte miješati odlučnost sa kažnjavanjem, okrivljivanjem i nasiljem. Znači, kada ste odlučni u smislu da ti moraš da vršiš svoje zadatke, mene ne zanima što ti hoćeš da se igraš za vrijeme koje je predviđeno da ti radiš zadatke. Igraćeš se poslije. Hvala vam, draga Aida. To je to što se tiče teme kako podučiti djecu da uče. Sada ćemo krenuti na novu temu. Dakle, nije tajna da je biti roditelj jedan od najtežih poslova. Iako ne postoji formula za to kako biti dobar roditelj, budući da se svako dijete i porodica razlikuju, postoje određena ponašanja koja bi roditelji trebali da izbjegavaju kada podučavaju svoju djecu. Samim time, ja bih vas pitala kako se to roditelji zapravo ne trebaju ponašati. Pogrešno ponašanje roditelja uništavaju život djece. I naučnici, dječji psiholozi mogu razlikovati djecu koja su bezobrazna i djecu koja su pogođena lošim porodičnim ponašanjem. Studije pokazuju kako ponašanje roditelja može uništiti živote njihove djece, a s druge strane, odgoj djece nije lak zadatak, kao što ste rekli, a roditeljske metode ne treba dovoditi u pitanje, jer svaki roditelj ima svoju metodu i zna zašto tako
postupa. Međutim, kada mi naučimo kako se ponašati, da postoji nešto bolje, mi to trebamo i primijeniti kada je riječ o odgoju djeci. Ono o čemu se želimo pozabaviti su neka toksična ponašanja nekih roditelja, dakle, koji destruktivno djeluju na djecu. Jedno od tih je bojme se i voli me. Šta to znači? Emocionalni napadi su isto što i ljubav. A u tim porodicama će raspoloženje roditelja primijetiti po zvuku ključa koji pada na pod ili po zvuku stopala roditelja. Takva djeca žive u stalnom strahu. Zapravo, tako roditelje poistovjećuju sa kriminalcima. Osluškuju šta će ih dočekati. Da li su neraspoloženi, ljuti i šta ih čeka. Naime, ova porodica svom djetetu poručuje da sve sam uradio za tebe, ali ti stvarno bezobrazan to ne cijeniš. Dakle, pogledajte, to je jedno malo stvorenje. Evo, ja sam sad upravo sva naježila. To je jedno malo stvorenje. Osluškuje kada roditelj dođe, na primjer mama ili otac, sad zavisi koga se više boji, pošto postoji takvi roditelji, nažalost, danas. I osluškuje kako ono hoda, kako roditelj hoda, da li je ljut ili nije i šta ga čeka. Znači, već otac se priprema na to što će ga dočekati. I ovaj strah kod djece ne samo da će naškoditi djetetu dok je malo, on će ga nositi i u odrasloj dobi i onda će biti primoran ili ga riješiti na način da ide na psihoterapije ili jednostavno ga nositi u sebi koji će ga, dakle, vremenom paralisati i neće moći postići neke uspjehe koje bi mogao postići da ne postoji taj strah. Zato je vrlo važno kako postupamo prema našoj djeci i ne trebamo stvoriti u našoj djeci osjećaj da se oni nas boje. Da nas poštuju, da, ali da nas se boje ni u kom slučaju. Sljedeća stvar je ta da se moramo suočiti sa svojim problemima, ali ti nemaš nikakvih prava. U toksičnim porodicama roditelji dijele odgovornost djecom do te mjere da dijete ponekad samome sebi misli da je njegovo loše ponašanje dovelo do toga da se njegov otac okrene drogi ili alkoholu i onda je dijete izloženo optužbama. Znači, oni okrivljuju dijete, ja sam zbog tebe postao ovakav. Što nema nikakve veze s djetetom. Tinejdžeri u ovoj situaciji su prinuđeni da saslušaju pritužbe svojih roditelja, da se postave na mjesto roditelja i pomognu, budu strpljivi da im daju savjete. Znači, dijete odjedno mora se ponašati kao odrastao čovjek i davati savjete svome ocu i, nažalost, nemaju pravo da iznosi svoje lično mišljenje. U smislu da, pa znaš šta, nisi ti zbog mene se propio ili počeo drogirati, nego si prije mene to radio ili, ne znam, imaš neki financijski problema ili porodični problema pa se to dešava. Dijete nema pravo to reći, nego mora ga savjetovati, budi mi dobro, šta ti treba i biti mu na usluzi u tom trenutku. Meni je zaista, mislim, nažalost, kada vidimo i djeca u školama koja imaju devijantno ponašanje, većinom su upravo iz ovih porodica koji imaju ovakve slučajeve, odnosno roditelje koji se ili drogiraju ili su u alkoholisanom stanju ili imaju neki poremećaj. Zatim imamo roditelje koji kažu svoje djeci budi najbolji, ali zapamti da nisi poseban. Mislim, kakva kontradiktornost. Roditelji opsjednuti sobom žele da njihovo dijete uvijek bude na vrhu. Iako su svi uspjesi djece prijatni za roditelje, ali omalovažavanje njihovih ideja i postupaka ih uništava. I to će biti uzrok konstantnog razočarenja u roditelje. Dakle, kada roditelj očekuje od svog djeteta više nego što dijete može učiniti. Dakle, imamo roditelje koji kažu djetetu budi najbolji, ali zapamti da nisi poseban. Dakle, zaista kontradiktorno. Roditelji opsjednuti sobom žele da njihovo dijete uvijek bude na vrhu, pod svaku cijenu. Znači, nije bitno da li će time narušiti to dječije, jeli, pravo, da li će narušiti dječije ciljeve i želje. Dijete možda nešto želi drugo, a ti od mene to očekuješ. Iako su svi uspjesi djece prijatni za roditelje, oni u isto vrijeme omalovažavaju njihove ideje i postupke. Ma daj, dječje, što? Idi ti gitaru svira. Dijete hoće fudbal. Mislim. I to će, dakle, biti uzrok konstantnog razočarenja djeteta prema svom roditelju. I uvijek će dijete se osjećati manje vrijedno u smislu da ne može zadovoljiti ono što se od njega očekuje. Zašto? Zato što je taj roditelj uvijek nezadovoljan, hoće još i hoće još bolje rezultate i hoće najbolje rezultate na svim poljima. Zatim,
Sljedeća stvar, budi opušten sa mnom i sve mi kaži, ali nemoj izbijati smiješnije šale. Znači, imamo roditelje koji su očekuju da im djeca sve kažu, ali molim te lijepo, nemoj slučajno da se šališ sa mnom, ono, to je nešto neprimjereno, nefutuno, to je pogrešno. Djeca imaju tu potrebu zaista da zbijaju šale, da se nekada šali i na naš račun, mi tu trebamo prihvatiti, naravno. I šale imaju mjeru. Ako dijete nekad pogriješi pa se šali u vezi nečijeg izgleda, mi tada možemo mu skrenuti pažnju da nije lijepo da komentarišemo nečiji izgled, da je to ružno. Znam se da nas tako komentarišu kako bi se mi osjećali, da mu objasnimo. Ali, na primjer, ako dijete zbija neku šalu u smislu nas, ne znam, mi smo nešto prosuli, sad nešto počne se dijete smijati, kaže, a kako si mama nespretna ili nešto. Mislim, jesam, stvarno jesam. Zašto bi mi to smijetalo? Umjesto da se nasmijemo sa svojim djetom i ga optužujemo, gdje ćeš, molim te mi to reći. Na taj način mi činimo da se dijete povuče i da i ovo što nam je pričalo dotad, sve mi kaže, ali nemoj sa mnom zbijati šale, više nam neće govoriti. Znači, vrlo su djeca pametna i vrlo osjetljiva, a mi kao roditelji smo isto tako vrlo pametni, vrlo mnogo imamo iskustva i vrlo moramo biti pažljivi kada je riječ o odgoj naše djece. Toksične porodice koje svoju djecu tjeraju da budu iskrena prema njima, a ta djeca se osjećaju krivim što ne podijeli svoje osjećanja s porodicom, kasnije porodica iste informacije koristi protiv svoje djece. Dakle, zbog toga što dijete više nema potrebu, zato što ste vi ubili tu potrebu u njemu da vam se otvori, da vam kaže, jer ste ga ismijali nekad, više nema potrebu da vam se obrati i da vam kaže svoje probleme, jer jednostavno se boji i ne vjeruje vam. I zaista moramo raditi da to popravimo. Sljedeća stvar je ta, napreduj, ali zaboravi na planove u budućnosti. Dakle, porodice koje razmišljaju samo o svom uspjehu, ali ne znaju šta da urade da bi bile uspješne, na primjer, žele da njihovo dijete nađe dobar posao, ali sami još nisu napustili svoj dom, još uvijek zavise od nekoga, jeli? Dakle, mi na taj način dajemo pogrešan primjer djete. To je, znaš šta, sine, ti se moraš potruditi da učiš, da radiš, a ja još uvijek sjedim u kući, ništa ne radim. Mislim, ne možemo to očekivati od naše djece. Naše dijete mora vidjeti koliko se mi zalažemo u životu, koliko se mi trudimo, pa tek onda možemo od njega očekivati da i ono se trudi. Ove porodice su iznenađene uspjehom svog djeteta i samo dva razloga. Uspjehom svog djeteta doprinose osjećaju samopoštovanja i mogu izazvati zavist kod drugih. Je li moje dijete uspješno, našlo je super posao. Ili uspješna djeca su garancija za bolju budućnost svojih roditelja i on će izdržavati. Dakle, samo zbog toga roditelji, ono, jao, super što si uspješan, jer gledaju sebe, veoma sebično. Loš si i nikad ti neće biti bolje. Imamo i takvi roditelja koji djecu smatraju da su oni loši i da nikad neće biti dobri, što je djetetovo samopouzdanje niže, lakše ga je kontrolisati. Toksične porodice svuda govore o neuspjesima svoje djece, a najčešće daju negativno mišljenje o njihovom izgledu, što je jedna od najgorih mogućih stvari kod srozavanja samopouzdanja kod djeteta. Ako dijete i nema neki nedostatak, ove porodice pokušavaju da nešto prilijepe djetetu samo da bi ga ponizili. Ja 1000 puta kažem i svojim prijateljicama i bliskim ljudima kada je riječ o djeci, prvo za ocjene. Nema potrebe da ti meni govoriš šta je tvoje dijete dobilo iz kojeg predmeta. Jeli? Nema potrebe, ako je dobilo manju ocjenu, popravi će tu ocjenu. Ne moraš meni govoriti o svom djetetu. Ja tvoje dijete gledam drugim očima, ne gledam ga kroz tu ocjenu. Na kraju krajeva ocjena se može popraviti, sve što nešto trebam. Druge kvalitete gledam kod tvog djeteta koje ono zaista posjeduje. Dakle, ne trebamo biti tako ograničeni. Onda, na primjer, popisivanje djeci. Ti si stidljiva i uvijek provlačimo to da je dijete stidljivo. Međutim, dijete uopšte nije stidljivo, ali mi smo mu tu osobinu pripisali i gdje god dijete dođe mi ga opisujemo, pa znate šta, ona je super sve, ali je stidljiva. I to stidljivo ostane da je prati dok ne ostari, eto da se tako izrazi, mislim, jeste zaista dok ne ostari. Zašto? Zato što smo mi od početka govorili ona je stidljiva, ona je stidljiva, ona je stidljiva i ona stvarno misli da je stidljiva. I ne može po tom pitanju ništa da uradi. Zašto? Zato što smo joj prilijepili tu osobinu i tako je. Ova porodica ima običaj ponižavati svoju djecu i ne želi da ih vide kako uspijevaju. Toksične porodice ne žele da vide svoju djecu snažnom, da im se ne bi suprotstavili. Što više te pritiskam i ponižavam, to ću moći bolje s tobom, bolje te kontrolisati i ti jednostavno zavisiš od mene i ne možeš mi se suprotstaviti.
Dakle, pogledajte, molim vas, iz svega ovoga, evo ja sad toliki bijes osjećam u sebi prema takvom načinu ponašanja prema djeci. Znači, nemojte to učiniti. Zatim, slijedite moja rješenja, ali ako ne uspiješ, sam si kriv. Ja imam rješenje, daću ti ga. Ali ako ti ne uspiješ, ti si kriv. Nisam ja kriva što sam ti dala takvo rješenje i što si ti tako postupio. Što su ga prihvatio, mogu da ga ne prihvatiš, jeli? Ova porodica svoju djecu tretira kao stvari. Pokušava sama da im napravi planove, ali ne obraća pažnju na rezultate. Ako nešto krene po zlu, neće preuzeti krivicu, nego krive dijete za neuspjeh. Ti si kriv što si neuspio. Zatim imamo prihvati moju pomoć i nemoj se žaliti ili me iskorištavati. Ovi roditelji pomažu djeci da se sa svime snađu bez njihove pomoći i da im uopšte nisu potrebni roditelji, ali svaka neposlušnost djeteta donosi nelagodu i neugodnost roditeljima. Dijete misli u sebi ovako: moji roditelji samo žele da se druže i osjećaju da mi i dalje trebaju. Da prihvataju njihovu, prihvataju njihovu pomoć i čine im uslugu za uzvrat. Ali ti roditelji uvijek tu uslugu nabijaju na nos svom djetetu, podsjećajući na ono što su radili za njih. Dakle, zapravo djeca su zatvorenici u takvim porodicama. Ako odbijaju zahtjeve roditelja za pomoć, smatraju da je veoma nepristojno prihvatiti pomoć roditelja. Ako prihvate njihov zahtjev, djeca misle da tu pomoć treba da prihvate u svakoj situaciji, a za uzvrat trebaju pomoći u drugim trenucima i uvijek biti dostupna. I ovdje isto tako mi naše dijete ograničavamo. Moje dijete kad meni kaže da mi ne može nešto pomoći, nije mi drago. Naravno, u tom trenutku. Ali isto tako je, ne primoravam da ona to mora uraditi ili on. Iskoristim priliku da objasnim kako je lijepo pomagati drugima, posebno ako možeš. I kada oni sami nauče da je lijepo pomagati, sljedeći put kad tražim od nje pomoć, ona će doći i jedva čeka da mi pomogne. Ali ja u tom trenutku, ako dođem i kažem, znaš šta, pa ti meni treba da pomogneš, pa ja sam tebe rodila, pa mislim, kako možeš da kažeš da mi nećeš pomoći? Otkud tebi pravo da mi kažeš da nećeš pomoći? Dakle, to je pogrešno. Mi tako dijete naše nismo nikada samostalt i uvijek će djeca misliti da nam moraju biti dostupni i da nam moraju pomagati. A uopšte nije tako, ne moraju. Ukoliko ne osjećaju potrebu i želju, zaista ne moraju. Zatim, idi, ali ne ostavljaj me samog. U zdravim porodicama roditelji pomažu svojoj djeci da žive samostalnim životom, dok toksične porodice nikada ne dozvoljavaju svojoj djeci da budu samostalna, već ih uvijek podsjećaju da dom, hranu, odjeću i sve ostalo što imaju od porodice ignorišu, dakle, svaku vrstu nezavisnosti kod svoje djece. Sve ovo što imaju, to sam ti ja dao, mama ili otac. A, znači, ne mogu nikako djeca se odupru i da postanu nezavisna. Zatim, sljedeća stvar je: vjerujte mi, recite mi sve, privatni život, privatni prostor. Ništa od ovoga nema smisla kod toksičnih roditelja. Ako pokušate sebi da obezbijedite neku privatnost u ovim porodicama, roditelji se žale da im ne vjerujete. A djeca uvijek moraju da odgovaraju na doznala pitanja svojih roditelja. Takvi roditelji nemaju poštovanja prema životima i ličnim odlukama svoje djece. A šta djeca mogu raditi ukoliko zaista pored sebe imaju tako toksične roditelje? Toksična veza je poput hronične bolesti i gotovo je nemoguće izliječiti. Samo morate izbjegavati njene poteškoće i smanjiti. I to je jedino što djeca moći će uraditi. Postoje sugestije po ovom pitanju kroz koje više nego ranije shvatamo da svako ima svoj lični život i da se ne treba stidjeti svog ličnog mišljenja. Dakle, ja imam mišljenje da ti ne trebam pomoći, neću ti pomoći. Upravljanje, dakle, toksičnim roditeljima je takvo da živimo u svojoj kući po svojim pravilima. Jeli? Naravno, ovo se veže više za odraslu dob, kada ti roditelji još uvijek imaju utjecaja na svoju djecu, ali vi morate presjeći. Znači, u mojoj kući su moja pravila, tebi se sviđa, dođi. Ne sviđa, ja stvarno ne mogu pomoći, a i neću promijeniti zato što ti tako želiš. Nemojte igrati nikakvu ulogu u rješavanju problema naših, dakle, porodica koje znamo toksični. Mi ne možemo to promijeniti, jeli? Zatim, ograničite pristup drugima vašem privatnom okruženju, ono što je vrlo bitno. Iskoristite svoje iskustvo u životu i nemojte biti ravnodušni prema roditeljima koji govore ja znam bolje.
Znači, dijete treba, evo ja imam taj primjer u svojoj kući gdje moja djevojčica kaže da nešto ne može, da nešto neće, ima svoje mišljenje, ona će raditi po svom. I ja sam dužna da to poštujem. Mi možemo tim roditeljima pomoći u smislu savjeta, da ih posavjetujemo kako ne trebaju postupati i kako trebaju djetetu dati više slobode. Draga Ida, došli smo do kraja emisije. Zasigurno će se gledaoci okoristiti ovim sadržajem. Hvala vam puno. Hvala vam. Poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju. Vidimo se u sljedećoj emisiji Razigrano roditeljstvo.